Jedna udruga u maloj Hrvatskoj radi velike promjene. Ocean znanja je... Ok, ajmo sad ozbiljno. 2014. u Finskoj nastala ideja Oceanu znanja kao platformi za mlade ljude koja svojim aktivnostima omogućuje međusobnu razmjenu znanja. Ideja je osigurati prostor, vrijeme i stvoriti sigurno okruženje za susrete, druženja i obrazovanje. U periodu od 2015. do 2020. smo organizirali svoj prvi međunarodni projekt na Hvaru, dobili akreditaciju za slanje volontera diljem Europe, dobili predsjednicu i prostor od grada Zagreba u Staroj Vlaškoj gdje se nalazimo i danas. Stigla nam je naša prva međunarodna volonterka te smo službeno zaposlili jednu osobu na neodređeno. Organizirali smo prvi trening za edukatore u Lipiku i bili partneri na prvom projektu na Karibima. Temeljne vrijednosti Oceana znanja su solidarnost, cjeloživotno učenje, inkluzija, kreativnost i suradnja. Radimo lokalne i međunarodne aktivnosti. Lokalno uključuju radionice, volonterske akcije, kulturne evente i druženja, a međunarodne su razmjene mladih, treninzi za edukatore i volontiranje. Sudjelovanje na svim našim aktivnostima je za članove udruge potpuno besplatno. U 6 godina rada smo poslali preko 1000 mladih ljudi na edukacije po Europi i šire. Naša partnerska mreža obuhvaća preko 50 organizacija u svih 27 članica EU, susjednih zemalja u Europi i Karipskog otočja. Ocean znanja te zove, učlani se i ti.